Gala Vodikova svečanost u nastavku će vas upoznati s jednim od prvih Osječana koje je uživjela suvremena hrvatska književnica. Profesorica Ekonomskog fakulteta u Osijeku i rizničarka Jasna Horvat. U upravo objavljenom romanu u izdanju Naklade Ljevak. Roman o Svojski predstavit će urednica Nives Tomašević, pogovarateljica Milica Lukić, Kornelija Mlinarević i autorica Jasna Horvat. S obzirom da je riječ o romanu koji je usko povezan sa tvrđom i obnovom strateškim igrama i multimedijskim dostignućima, pokušajte zamisliti knjigu, igračku s kojom je moguće predstavljati Osijek. Radošću vas pozdravljam u ime Naklade Ljevak iz Zagreba i direktorice Naklade Ljevak, doktorice Ivane Ljevak-Lebeda, koja je upravo stigla iz Zagreba i pridružila se da zajedno s nama podijeli veselje izlaska nove knjige spisateljice Jasne Horvat. No, dopustit ćete mi najprije da čestitam petu obljetnicu Kreativne riznice, da zapravo zahvalim svima, a posebice kao i uvijek volonterima koji su na svojom ljubaznošću učinili nam da i mi gosti se osjećamo kao i kod kuće, pa hvala im puno. Večerašnju autoricu Jasnu Horvat zaista nema potrebe predstavljati, no nekako mislim da je potrebno istaknuti da je ovo peta godina i riznice, a i 10. godina Jasnina književna stvaralaštva. Dakle, često kažem da je privilegij biti urednica i zaista jest. Posebice kad imate autore kao što je Jasna Horvat. Dakle, autorica od koje puno naučite, autorica koja pruža ono fino tkano prozno tkivo, ali tkivo koje je uvijek znanstveno utemeljeno, autorica koja jako puno istražuje i jedina autorica u Hrvatskoj gdje je tema knjiga uvijek baština. Ovo današnji roman koji ćemo predstaviti je roman koji je posvećen Osijeku. Dakle, Jasna se uvijek vraća svom gradu, ima izuzetnu ljubav zaista prema Osijeku i voli ga svim srcem. I naprosto želi taj Osijek staviti na kulturološku kartu Europe. Dakle, osim Kresnika, Bizarija, ovo je treći roman posvećen Osijeku. Kad ćete malo razgledati, vjerojatno još niste niti stigli jer je knjiga netom došla iz tiska, vidjet ćete da je knjiga u zaista sjajno prozno tkivo i sama i estetski predmet. Naravno, kao što kreativnu riznicu čine kreativci, tako i ove knjige ne bi bilo bez sjajno uhodanog tima, a to je autorica, usudim se reći njena urednica, posebice dizajnerica i naša savjetnica mlada Ivana Buljubašić. Dakle, bez Ivane, Ane Pojatine, dizajnerice i naravno direktorice Ivane Ljevak, koja nam je zaista velika podrška. Knjiga je opet posebna kao što su i posljednje Jasnine knjige. Knjiga je zvučna knjiga, knjiga je prepuna i QR kodova i knjiga će zapravo biti potpuna možda i mjesec dana sad nakon njenog izlaska, jer naravno da ćemo imati i na zadnjem kodu i naše večerašnje druženje. Dakle, Jasna Horvat je već, dopustite mi samo još da kažem, da je već svojim prvim
knjigama, posebice Azom nagrađenim na velikom nagradom Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, romanom o glagoljici, našao svoje mjesto u hrvatskoj suvremenoj prozi, a zasigurno tome da je Jasna jedan izuzetan autor, autor koja spaja znanost, umjetnost i autorica koja zaista piše i emocijom. Jer eto, jučer sam slušala mladu sjajnu Leu Brezar koja je rekla da nema ništa ako nema emocija, a kod Jasne to zaista uvijek i ima. Ono što još i potvrđuje Jasnu Horvat kao zaista jednu vrhunsku autoricu je i izlazak nove knjige akademkinje Dubravke Vrajić, gdje zapravo u cijeloj toj sjajnoj knjizi o citatnosti u hrvatskoj umjetnosti i kulturi Jasna Horvat ima i posebno poglavlje. No, što je zapravo osvojski, reći će nam profesorica Milica Lukić koja je radila pogovor knjizi. Ars Horvatiana ovim romanom slavi svoju 10. godišnjicu i napravila je puni krug baš kao što je i ova kreativna riznica zaokružila svoje postojanje u kružnoj kreativnosti. U tih 10 godina Jasna Horvat ispisala je 8 eksperimentalnih romana i uz njih još brojne druge. Ovaj, dakle, Eugen Savojski, Osvojski, 8. je po redu Jasnin eksperimentalni roman koji doprinosi ovoj sintagmi Ars Horvatiana da dobije još jedan atribut i da se s pravom nazove magna. Eugen Savojski, koji je glavni lik ovoga romana, pojavio se u Jasninu štivu još 2009. godine u romanu Bizari u jednoj priči neimenovane svoje sestrične, u priči koja ga je obvezala zaključnim veznicima. I sada je ponovno iskoračivši iz te priče ušao u novu i dobio pravo kao samostalni lik da ispriča priču o sebi, ali pod novim ograničenjem. Sve ove godine Jasna ispisuje svoje romane pod različitim oblicima ograničenja koja se mogu podvesti pod zajednički nazivnik ulipovske problematike. Ovaj puta njezino ograničenje vrlo je slično onomu kojim je i započela svoju priču o eksperimentalnim romanima, a to je da ponovno vraća na pozornicu povijest i na temelju relevantne historiografske građe gradi priču o jednoj usložnjenoj povijesnoj osobnosti kao što je Eugen od Savoje. Simbol ratnika i osvajača, onoga koji je postavio zapravo temelje vojne strategije u Europi, onaj koji svojim životom premošćuje 2 stoljeća, 17. i 18. Sada je nakon svih bitaka koje je u životu dobio pozvan u novu bitku, pozvan je osvojiti sebe i nas. Jasna ga smješta u Biljski dvorac gdje piše svoje memoare, ali svoje memoare ispisuje kao igru karata i igru šaha. Sve nas poziva da zajedno s njim odigramo te dvije igre. Otvarajući jednu po jednu kartu, on priča priču o svome životu, o svim bitkama koje je u tome životu dobio. A to kaže i naziv ovoga romana, Osvojski. Jasna se opet gramatološki poigrala prezimenom, odnosno njegovim podrijetlom iz kojega dolazi ovaj naziv Savojski
i nazivom svoga grada, Osijeka. Prvih slova njegova imena, onih slova po kojemu ga prepoznajemo kao prostor u kojemu pronalazimo sebe, mi, ovaj puta, kroz Eugena. Jasna je doista, rekla bih, inspirirana Eugenom od Savoje i želi pokazati kako on nije samo evropski, nego i naš, kako je on jedan od onih likova koji može premostiti granice jedne kulture i postati središnja točka, poveznica svih kultura na evropskoj razini. Eugen od Savoje uputio se ovim romanom u novu bitku. Ta nova bitka zapravo je osvojiti sve nas, pozvati nas, dakle, da odigramo s njim ili partiju šaha ili neku od kartaških igara kojima je bio sklon. U ovom trenutku dok mi razgovaramo o njemu, dok razgovaramo o Jasni, o Ars Horvatiani, o Ars Horvatiani Magni, Eugen od Savoje svima nam je ovdje postavio zamku. On će i ovu bitku dobiti. U trenutku dok razgovaramo o njega, već smo se našli u okruženju i jedino što možemo reći, alea jacta est, ili kocka je bačena, a svima vama, odnosno svima nama, bolje je da se predamo. Treba razgovarati o onome što je važno. A što je važno? Ovdje smo govorili o emocijama. Nema priča bez emocija, nema poezije bez emocija. Jako je važno poznavati ljude koji su nam sugovornici, suputnici na jednom putovanju, putovanju koje može biti i radno putovanje. Tako smo se srele posle puno godina, Jasna i ja. Ona je mene podsjetila na Eugena Savojskog, na mnoge priče. Ja sam nju podsjetila na neke planove, na priče o tvrđi. Tako su se priče spojile. Jednom ljeta sam zaspala u parku pored Bilskog dvorca i stabla, drevna stabla, i zidovi dvorca, i trava. Sve priča povijest tog prostora i programira u nama sve ono što su ljudi nekada živjeli i sanjali. Mi smo neki novi ljudi, ali to je sve o nama. Onda krenete biciklom prema Osijeku i zastanete na mostu iznad Drave, na mjestu s kojeg se vidi najljepši pogled na naš grad, na naš Belvedere, na tvrđu. Tvrđa koja tiho sije u noći i čeka da neko ispriča priče o tvrđi, o gradu, o Baranji, o Slavoniji. Priča o Savojskom, o Eugenu Savojskom je samo jedna od tih priča. On je bio kozmopolita, bio je vojskovođa. Kaže da je zapravo bio veliki vojskovođa jer je prilike znao uočiti i iskoristiti u svoju prednost. Napoleon ga je smatrao velikim vojskovođom. Ali on je bio mecena, skupljao je lijepe i vrijedne stvari. On je gradio. Govorili smo o kartanju. Hajde da ne prokartamo sa naše lijepe priče. Pričamo priče o ovome gradu na način da možemo živjeti od tih priča. Tri su pitanja na koja sam pokušavala oduvijek odgovoriti i tražim odgovor. Tko sam, gdje sam, što sam? Odgovor na pitanje tko sam ponudila mi je glagoljica. Vi se danas nalazite u auli glagoljice, čija je temeljna poruka prvih 9 glagoljičkih znakova. Ja koji poznajem Boga, odnosno slova, govorim kako je dobro, časno živjeti na zemlji.
Imala sam čast i blagoslov živjeti ekonomiju na Ekonomskom fakultetu u Osijeku, koji je u kreativnoj industriji prepoznao najsnažniji mogući put brendiranja grada, države, ideje, pa i proizvoda. Brendirati grad za mene znači znati odgovoriti na pitanje gdje smo. Da bismo odgovorili na pitanje gdje smo, potrebno je upoznati onoga koje grad utemeljio u ovom obliku kojeg mi danas svojatamo svojim. Neću se vraćati duboko u povijest, nisam povjesničarka. Već u bizariju uočila sam da je Eugen Savojski bio pronalazitelj sredstava za izgradnju povezanih gradova utvrda. Sustav povezanih gradova utvrda za mene je bio signal povezivanja kakav nudi kreativna industrija. Kreativna industrija ima 12 sektora, od kojih su neki arhitektura, audiovizualni sektor, glazba, u svakom slučaju različiti oblici izražavanja osjećaja, jer takvim izražavanjem poruka se najbrže odašilje iz mjesta u kojem se stvara. Željela sam načiniti i knjigu igračku, proučavajući Eugenov životopis, zaključila sam, morala sam se pokušati poistovjetiti sa tim jedinstvenim ratnikom, strategom, mecenom, kolekcionarom, hazarderom, i kada sam proniknula barem u jedan dio njegove osobnosti, zaključila sam kako je Eugen od Savoje nama dao na dar svoj vlastiti posjed na domak Osijeka. Tu je započela književnost, stala je na mjestu gdje zastaje znanost, jer sam se usudila reći kako je Eugen Savojski zaljubljen u Osijek, kako je sanjao svoj život ostvarivati u Osijeku, kako se napajao toplom vodom koja raste pokraj Bizovca, kako je pronalazio mir u močvari koja ga je čuvala od ljudi od kojih je on čuvao grad, kako je svetu ligu kojom se u to doba branilo kršćanstvo zapravo vidio ligom suradnje, spojem onih država koje su uspjele pronaći način da zajedno čuvaju i grade vlastitu kulturu. Sličnu scenu mi imamo danas. Europska unija, imam dojam, traži još uvijek simboličku povezanost nas svih unutar tog velikog prostora. Eugen Savojski izgradio je 14 gradova utvrda povezanih rijekama. Sedmice, karte sedmice u Osvojskom upravo su rijeke. Rijeke nas dovode i rijeke nas odvode. Rijeke su trebale biti najbržim načinom snabdijevanja u mirnodopskom vremenu i jedinim načinom dolaženja do određenih točaka gradova, izloženih, kako je Osijek oduvijek bio izložen, dolaženim rijekama. Dunav, Drava, Sava, Tisa, to su rijeke koje nam pripadaju. Sljedeće su vrata, osmice su vrata, tvrđa imala četvera vrata. Okusi, kruh kao pekara koju obnavljamo i koja je bila poticajem za dovršavanje ovog projekta priče o Svojskom, vino koje nam večeras daruje Belje i koje ćemo imati priliku kušati, vino kao krv, vino kao krv zemlje. Knedle, jer smo imali knedl sad, nudl sad, sad kada smo zakuhavali tjesteninu, jer smo svakog petka slavili oslobođenje Osijeka od Turaka, i kava, ključna riječ za druženje u prostoru cijele Hrvatske. Poziv na kavu zapravo je izjava želim provesti vrijeme s tobom. Neću dalje duljiti. Samo ću još pokušati naglasiti da je i riječ o eksperimentalnom romanu, jer će biti zvučni, QR kodove čitaju studenti.
Vi svi večeras dovršit ćete roman. Na jednom mjestu u romanu nalazi se QR kod kojeg ćemo ispuniti snimkom s ove naše današnje večere, o svojske večeri. Snimit ćemo predstavljanje. Montirat ćemo i izradit ćemo film. Svi vi bit ćete dionici ovog susreta u kojem pokušavamo ispričati priču o tome tko smo mi, a da bismo ispričali tko smo mi, moramo znati tko su bili oni koji su nam dali priliku rasti iz prostora kojim smo osvojeni, a to je Osijek. Hvala vam lijepa.